Dobro večer Netko je rekao govor treba biti taman koliko je ženska suknja, znači dovoljno dugačak da sve pokrije i dovoljno kratak da skrene pažnju. Ja ću pokušati u ovih 9 minuta 55 sekundi. Dakle ja sam Ivan Jaković, dolazim iz Slavonskog broda. sam se bavim, da kažem dobar dio svoga života malu jednu ispravku ću napraviti za mene do sada, znači u 62. godini. 72, neću reći baš inovacija, ali tehnološki rješenja. Između ostaloga, tema koju sam se bavio najviše bila je znači zelena energija, bila je alternativni izvori energije. I evo, uvijek sam nastao i ono što ne znam, znači da se pripremim, da ovaj, analitički vidim, da dobro upoznam temu, da naučim, pa čak da bi mogao dati ispit znači, iz tog područja. Ne znam, ne bih mogao izdvojiti posebno nešto. Ova mi je jača tema, ova mi je slabija. Dakle sve su podjednako važne, sve su teme da kažem danas za život jako bitne i ovaj, treba i posvetiti veliku pažnju. Uvijek kad sam prilazio, znači, rješavanju nekih da kažem rješenja, inovacija, nikada nisam gledao koliko ću ja zaraditi novaca koji sam gledao kako ću to najbolje napraviti, da bude različito od svega onoga što je viđeno u javnosti. I tu sam uspijevao, a novac je bio onda posljedična stvar, između ostalog moram napomenuti da upravo TEDx događaj koji je bio dvije deset godine, TEDx Zagreb, ja sam bio također sudonik tog događaja, bio sam sa ozom na uspuhom, gdje sam malo, da kažem, stručnije prezentirao, što večeras isto pokusit ću samo taksativno neke stvari napomenuti na nekim ovaj, detaljima. pojavio pojavi mi se iza toga kupac iz Kanade koji je, da kažem, promijenio moj život i 32% dionica u njegovoj firmi ja imam. Znači, to je onaj san, to su oni one nezamislive stvari možda u životu svakog inovatora. Eto, meni imao sam sreću za razliku od mnogih, to se ostvarilo. Kada si došao već jednom u tu poziciju, Više nema tromosti sistema, više ne surađuješ toliko sa sistemom i očekuješ od njega potica i koje kakve, da kažem, prihode, tada si sam i tada ideš znači, u akciju, što kaže, refleksno. Ovo sve što iza mene se prikazuje, to su dakle upravo ta rješenja koja su ovaj, danas pokrivena, a testima, znači o ispitivanju. Ništa nije placebo, dobro je zato što je neko rekao da je dobro ili nije dobro i što Sve dakle je atestirano službeno i spremno za dalju prodaju i upotrebu. Trenutno se ovo ovaj radi o jednoj grijalici što ju sada gledate i tako znači koja je jedna isto od tog rješenja na vodu. Pazite, novinari kad god su sa mnom, odnosno javnost, uvijek budeš imeka ako nešto novo stvaraš, nisu me nikada pitali niti za stručnu spremu, niti za posao, znaju da radim u školi, niti su, ali ja sam uvijek ovaj, napravio nekakva rješenja koji su oni, da kažem, interpretirali na svoj način. Pa su rekli motor na vodu. Pazite, imate HHO, motor na vodu, motor doista na neku vodu i te stvari. Ja moram tu malo, sada je prilika, ovo ovaj, je za mene je jako važan događaj, da pojasnim neke stvari. Motor na vodu. Znamo mu Stanley Majara da je bilo rješenje i kako su oni svi završavali. I ja sam se pozabavio, volim ono kao razbijači mitova, mogu si to priuštiti jer ja kažem, ja se u svim tim stvarima, šta, zabavljam. I zbilja se zabavljam. Ovaj, I dakle, ja sam ga napravio i on funkcionira, radi, vjerojatno ćete ga vidjeti ili je već bio. Znači, i, ali na kojem principu? Novinar je tako motor na vodu, maš čekaj malo. Je, to je, ima poznati stvari, ali ja sam tu dodao neke stvari koje nisu te. A ja ne mogu, nikad nisam nekakav članak dobio da ja neku recenziju radim i da potpisujem šta je i te stvari. Dakle, tu smo, tu smo jasni. Konkretno da kažem, evo sada oni koji to znaju, ja ću jedan dio da kažem te tajne otkriti, iako neka nije, nije u postocima i nije značajno. Radi se o sljedećoj stvari. Znači, ako dio ispušnih plinova, polucije, primjer CO2, CO, pod određenim uvjetima miješaš sa vodom, dvije molekule, dva H2O, šta dobivaš? Dakle, dobivaš alkohol, metanol, dobivaš sa CO, recimo dobivaš, ovaj, znači sa CO dobivaš metan, znači što su sve goriva. To je ono što niko nije razmišljao, automobilska industrija je razvijala motore da što manje troši, ali niko nije razmišljao kako to gorivo, taj stupa iskoristio je kod najboljih vozila 55%. A šta je sa onim ostalim? kako to gorivo ponovo povratiti u sustav, implementirati zahle, i ponovo ga iskoristiti da, da ta eta bude veći. E tu sam razmišljao. Upravo o tome sa vodom. A što je on napisao u nazivniku na vodu ili ne znam kako, to je novinarska stvar. Dakle, radi se o sljedećoj stvari. Jedan čisti kemijski proces. Da bi, znači, CO2 i CO mogao iskoristiti na određeni način povratom u sustav kao novi energent koji također je gorivo. Evo tu sam znači napravio to. Htio sam malo e, nabaciti ovaj pažnju više e, na taj dio. Ja bih volio da recimo e, da kažem naša, naša, vlada, ne ova i sve one prije i sve one buduće malo više posvete pažnje i više da kažem podrške dadu upravo takvim ljudima jer pazite, industriju smo uništili na bilo koji način, na, vi znate kako. Međutim, mi možemo jedino stići svijet novim tehnologijama i na bazi novih tehnologija razvijati proizvodnju. Mi ovako nećemo stići još dana i 50 godina i 100 godina. Sigurno vam kažem. Evo vidite uređaj za proizvodnju vode i zraka. Gledali smo malo prije, bilo je tamo šta se radi ovaj, u Kataru. Prema tome, to je prije dvije godine testirano, znači zaštićeno i sve skupa ovo u Kataru bilo prošle godine, ako se ne varam. Dakle, puno tih stvari se događa. Mene to zanima, ja sam sav u tome zaista, bez kompleksa, bez, ovaj kažem, jer si mogu e, puno tih stvari, ovaj, da kažem, priuštiti i e, čini mi ugodnost. Trenutno sad vidite jedan auspuk koji također ima termoelektrične članke, znači gdje zagrijavanjem delta T, znači razlika temperatura, da se, znači, postigne ravnoteža dobijemo električno polje. Vidite, ta struja ide nazad u akumulator, alternator automatski nije više opterećen, manje treba potrošnje goriva, jer motor, znači alternator optereti motor, automatski više potroši goriva. Na ovaj način, ovo je za, evo, moj auto za BX5, ovaj X5 BMW-a, to je za njega, za njega rađeno. I vidjeli ste u isto X5, bio je tamo sistem, znači upravo te vaporizacije, odnosno plazme i čak HHO, znači proizvodnja također vodika, rezonantnom elektrolizom, klasičnom elektrolizom, da kako da se ne isplati. Prema tome, to su ove teslana turbina, trenutno sad. Dakle, bilo je puno tih stvari, kad sam rekao, dva tehnološka rješenja. To nije malo. I još ima sada, dakle, također, jedan sistem postrednje za biodizel. Na njemu sam, znači, prije nego što je u ozlju dobio atest, zagorio ja sam u kemijskom laboratoriju, znači, u a, a, Sisku, Dobio ates, Evropska unija priznaje od 50 do 60, ja sam imao 60,2. Radim u školi, to bi znači bilo plus 5. Evo ovo ovaj je jedno postrojenje koje je tehnološki fakultet iz Tuzle, radio sam za njih, bio plin i tako dalje, koji su i danas u funkciji, znači, znači ovaj, žive, rade, stvaraju prihod. Jednostavno, kažem, treba više suradnje i imati ovaj, e, društvo prema takvim kreativcima. Mi nastojimo koliko možemo u svojim sredinama ovaj, biti aktivni, pa čak i na portalima i sve skupa, ali teško je. Teško je su, jer oni svi koji su niži, oni te žele spustiti na svoju razinu, jer tu su oni najjači i želite te ovaj, kompromitirati. Znači, ovaj, kažem, evo, ovaj, konkretno isto, biodizel, bioetanol, moj sin je diplomirao inženjer poljoprivrede upravo na postrojenju, na mojem patentu za proizvodnju bio etanola. Kad sam došao iz Malezije, tamo sam bio sa time, već iza toga je Koreja proizvodila, vidi se, ovo je presa za ulje. Dakle, vidi se, vidi se ovaj, koliko se to prati, sve tehnologije, mijenjaju se po dizajnu možda. Evo stup, jedan koji je sa tri strane udarac, siguran da neće oštetiti auto i, i da neće biti isto postrojenja za biodizel. Dakle, evo sad koristim priliku da malo ovaj, spomenem o čemu se na slikama radi. Evo ga, to bio etanolsko postrojenje. Znači jedno malo koje može svako koristiti i, te, e, dakle, i stvarati određeni prihod. Ovo je za Maleziju jedno postrojenje bio dizelsko. Dakle, i također i za Sloveniju, i da ne nabrajam, do Floride čak dotle ima. A sa takvim sam onda i osnovao obrt i sam se zaposlio, pored onoga što radim u školi, na svojim inovacijama sam počeo stvarati vrijednosti i mogu reći dosta, dosta. I tad su se pojavili partneri iz Norveške i sa Floride, gdje smo zajedno, zajedno osnovali institut tim, ovo je Vitez Inovatorstva, dakle, gdje smo osnovali zajedničku firmu institutu istraživanja, istraživanje, proizvodnje i primjena novih tehnologija. Što sam znao, ja sam vama sada otpjevao i više bi, ali Karlo na večeru je zvao. Hvala vam lijepo.